valjda pratite neke stvari i znate da u Evropi više nije bajno ni sjajno. I da nisu ovo od vremena škilje iza gvozda, koji je morao trbuhom za kruhom. Ovo su potpuno neka druga vremena, nesigurna vremena. I puno ljudi će se vratiti i vraća se. Ja nisam vidio nikoga od medija da je objavio da je se upisalo 7 razreda više u povratnički, kad me to sad pitate. 7 razreda prosječni se upisalo više u srednje škole, po podacima iz ministarstva. A ovi dana ćemo dobiti cjelovitiju sliku kad nam dođu podaci za osnovne škole, vrtiće i jaslice. I bit će on puno veći broj. Ja ne kažem da je to neki epohalni korak, ali nije ni korak natrag. Pa na koncu konca izvještavali ste ovo ljeto o povratničkom valu koji se događa i statistikama u tom dijelu. Mi imamo poražavajuću sliku na pronatalitetnoj priči, znači gdje se rađa manje djece. Ali što se tiče useljeničke priče, ona nam, zahvaljujući neprilikama u Evropi i u cijelom svijetu, ide na korist. Nije u Južnoj Americi vrijeme kao što je bilo 70. i 60. godina, kad su naši ljudi bježali zbog inih političkih i ovih onih razloga. Potpuno se krvna slika promijenila tamo. I mi nemamo pravo okrenuti leđa tim ljudima i reći da nas nije briga i pokušati, ako se žele vraćati, ostvoriti uvjete. A prije toga moramo ostvoriti mi sami u svojoj kući uvjete, a to je otklonimo birokratske probleme, nemojmo njih miriti krvna žrca, još se mjeriti po partizanima i ustašama. Još to važemo ljude. Prema tome, ja vas molim da shvatite da mi gledamo cijelu lepezu i ponavljam, savjetnici oko mene su ciljano birani. Čuli smo i u svojim riječima uvodno što su rekli.